Subotnju večer provedite uz vodeću svjetsku kickboks promociju Glory. 6. listopada u Briselu na scenu se vraća leteći džentlmen Remi Bonjaski. Trostruki pobjednik K1 Grand Prix-a pred sobom ima težak zadatak u vidu Andersona Bredoka Silve, koji je u Madridu zamalo nokautirao Badra Harija. Najveća hrvatska nada, Igor Jurković, vraća se u ring nakon polugodišnje pauze protiv francuskog veterana Gregorija Tonija. Francuz je nedavno u meču za svjetski naslov pobijedio Igora Mihaljevića, a vrijeme je da Jurković osveti svog imenjaka. Na ovoj mješovitoj MMA i kickboks priredbi također možete vidjeti sudar Gokana Sakija i Murada Buzidija. Glory Brisel u subotu 6. listopada samo na Fight Channelu.